Konavljani već dulje vrijeme svjedoče velikom problemu ilegalnih deponija u svojoj općini. Kažu, osjećaju se već pomalo bespomoćno u borbi s neodgovornim pojedincima te općinom koja se, kako tvrde, oglušuje na njihove pozive u pomoć. Općina Konavle, koliko mi imamo podatke, nije napravila ni jednu prijavu i kaznila ni jednog počinitelja za ono što je napravio. Sve za sad počiva na tome da građani prijavljuju ilegalna odlagališta i na taj način se reagira udruga Ekološki osvještene Konavle, kontinuirano piše prijave i bavi se redarstvom, umjesto da općina na neki način se organizira. Još u svibnju ove godine iz udruge Ekološki osvještene Konavle ukazali su na problem ilegalnog odlagališta otpada na području Popovića. U rješavanju ovog problema, kako sami kažu, priliku su htjeli dati redu i zakonu. 15. svibnja ove godine, nakon podnesene prijave, Državna inspekcija zaštite okoliša izlazi na teren. Inspekcija zaštite okoliša je 15. svibnja 2020. po službenoj dužnosti povodom anonimne prijave obavila inspekcijski očevid na lokaciji Popovići, o čemu je sastavljen zapisnik. Tijekom očevida utvrđeno je nepropisno odlaganje i ostavljanje otpada koji nastaje u djelatnosti građenja, izmiješani građevinski otpad sa gradilišta i iskop zemlje i kamena, na lokaciju koja nije određena za odlaganje i ostavljanje građevinskog ili bilo kakvog drugog otpada. Nakon što je Državni inspektorat ustvrdio da se radi o nepropisnom odlaganju i ostavljanju otpada i prebacio slučaj općini Konavle, stiže neočekivani obrat. Nakon utvrđivanja činjeničnog stanja od 15. lipnja 2020. stranka u navedenom predmetu se obvezala da će do 6. srpnja 2020. ukloniti otpad koji je vidljiv na rubnim dijelovima platoa i niz padine. Dana 6. srpnja 2020. komunalni redar je obavio nadzor na navedenoj lokaciji te je utvrdio da otpad nije vidljiv na rubnim dijelovima platoa i niz padinu, a stranka je 8. srpnja 2020. donijela potvrdu o preuzimanju i zbrinjavanju otpada koji je pokupila i s navedene lokacije predala u reciklažno dvorište kojim upravlja Čistoća i zelenilo Konavle d.o.o. No to nije jedini ovakav slučaj. 21. svibnja ove godine udruga je poslala upit općini Konavle o spaljivanju autobusa u Konavoskom polju. Na paljenje otpada koje je jasno zabranjeno člankom 11 Zakona o održivom gospodarenju otpadom, iz općine odgovaraju da nije bilo potrebe za pokretanjem upravnog postupka jer je izgoreni autobus otklonjen. Iz općine potvrđuju i činjenicu da niti jedna kazna nije izrečena po toj osnovi. Izgovor za to, reciklažno dvorište koje je, kako nam kažu iz udruge, u tom trenutku bilo otvoreno već 3 mjeseca. Imamo i poznate počinitelje koji iskraću građevinski otpad, koji otkupljuju građevinski otpad u Dubrovniku i dovoze ga u Konavle. Ja ne znam koji bi to domaćin dopustio da se to u njega doma događa. A odgovore smo potražili i u Čistoći Konavle i općini. Nije to toliko apokaliptično da se ga ima, ali je činjenica da ima i da se ljudi ne ponašaju onako kako bi se trebali ponašati. Imamo jednoga, odnosno dva komunalna redara, jednoga koji je aktivan tu po Konavljima i teško je da će neki komunalni redar zateći nekoga da baš u tom trenutku nešto odlaže. To je poprilično teško. Vi možete napraviti nekakvu prijavu pa da vam kasnije ta prijava, ne znam, pane na sudu ili bilo gdje drugo. Ono što ja mogu reći da je to jako teško utvrditi iz razloga što niko vam od nadležnih, hajmo reći, ljudi koji su tu uključeni, znači je li to vlasnik ili neko ko je vidio prekršitelja, neće izaći na sud i svjedočiti protiv tega čovjeka. Kad se tu stavlja u poziciju komunalnog redara da mora biti u istom vremenu na određenim lokacijama u isto vrijeme, što je nemoguće. S druge strane, Konavljani pozivaju na odgovornost. Čemu općina i čemu općinske službe ako nemaju nikakva prava i obaveze da rješavaju ova goruća pitanja? I da li ćemo to dozvoliti da se na takav način uništava krajobraz Konavla kojim se toliko ponosimo? Dovedeni pred zid, Konavljani se pitaju hoće li se ovako ponašanje puštati sve dok nekadašnja Dubrovačka riznica ne bude jedno veliko odlagalište otpada.